Danas smo došli na konferenciju o godišnjem izvješću o stanju ljudskih prava u Republici Hrvatskoj u organizaciji Kuće ljudskih prava. Zadovoljstvo mi je bilo odazvati se ispred Vlade Republike Hrvatske, reći što je Vlada učinila u proteklih godinu dana. Ono što mi iz Vlade možemo reći jeste da na neki način možemo biti zadovoljni, međutim susrećemo se sa izazovima kako u ekonomskim prilikama, tako i u stanju ljudskih prava. Htjela bih istaknuti da je Vlada u trećem mjesecu na svoje dvije sjednice donijela nacionalni plan zaštite i promicanja ljudskih prava, suzbijanja diskriminacije kao i pripadajuće akcijske planove, ali isto tako donijeli smo nacionalni plan za ravnopravnost spolova. Kako je i kolega Novosel rekao, dugo se čekalo, nismo mogli na neke činjenice utjecati, međutim ono što je najbitnije jeste da su ti nacionalni planovi izašli van i da sad imamo priliku pratiti aktivnosti i mjere koje smo stavili u akcijske planove, imamo konkretne financijske pokazatelje i ovo je jedan od prioriteta Vlade Republike Hrvatske. Gospođo Šimpraga, jeste li zadovoljni novim prekršajnim zakonom prema kojem se ustaško znakovlje, isticanje i simboli kažnjavaju? U medijima posljednjih dana jako puno se o tome govori. Mi smo na sjednici Vlade i usvojili, ali isto tako i u Hrvatskom saboru. Ono što bih ja rekla i istaknula jeste nismo dirali sadržajno ništa, međutim kazne su povećane i to je jedan mali iskorak naspram onog što smo imali do sad. Ovo je zakon iz 1977. Osnovana je međuresorna skupina i nadam se da uključivanjem i civilnog društva, ali i pripadnika akademske zajednice, da ćemo dobiti jedan novi zakon koji će biti onako kako svi i očekujemo. Znači li to da ste odustali od kaznenog zakona, odnosno rješavanja takvog dijela kaznenog zakona? U ovom trenutku na takav način ne mogu vam odgovoriti na ovo pitanje. Ono što jeste i što sam rekla i ponavljam, da je osnovana međuresorna skupina koja će raditi na novom sveobuhvatnom prijedlogu zakona o prekršaju javnog reda. Kako ste onda dočekali izjave gospodina Krausa u Jasenovcu, koji je rekao da je nezadovoljan zapravo srpskom nacionalnom manjinom, odnosno konkretno SDSS-om, ali i gospodinu Kajtazijem o sankcioniranju ustaškog znakovlja i simbola? Ono što mogu reći da je meni drago i zadovoljstvo mi je da smo svi bili na jednoj komemoraciji u nedjelju u Jasenovcu. Nadam se da će takva praksa biti narednih godina, a svi ćemo kao i uvijek razgovarati, pričati, pokušati donijeti odluke koje su najbolje za sve nas, pa tako se nadam da će i židovska zajednica biti zadovoljna ono s čim se trenutno bavimo i na čemu radimo.